Dobra večer! Dobro nam došli u novu epizodu najuzbudljivijeg šova. Pozornica je tvoja! Kako ste večeras? Jeste li dobro raspoloženi? Jeste li spremni za još glazbe i plesa? Da! Takve vas volim! Danas je zaista posebna prigoda, jer nam stižu posebni natjecatelji. Njihov poziv može biti bilo čiji. Svatko od nas može im se pridružiti. Oni se brinu o prirodi oko nas. Oni čuvaju naš planet, Zemlju. Njima nije teško provoditi svoje slobodno vrijeme uklanjajući olupine iz mora, smeće iz šuma ili saditi nova stabla. No, budući da je sve lakše uz glazbu i ples, i oni imaju pjesmu uz koju je sve lakše. Oni su izviđači! A zaplesat će uz pjesmu Popravimo svijet! Hajde na noge lagane, vrijeme je za velike promjene. Hajde, ma što sad čekate, vrijeme je za spremanje. Želim pokraj potoka slušati pjesmice žavica, u špunju vidjet vrapčića i kako cvate lipa mirisna. Želim gledat ribice kroz čistu vodu ronit i hladit se. Duboko punim plućima zrak čist sad udišem ja. Ja bih da sada svatko zna koliko bitna je priroda i važno je da je čuvamo, pamtit će nam ona to. Želim pokraj potoka slušati pjesmice žavica, u špunju vidjet vrapčića i kako cvate lipa mirisna. Želim gledat ribice kroz čistu vodu ronit i hladit se. Duboko punim plućima zrak čist sad udišem ja. Što kažete? Bili su sjajni, zar ne? Njihova energija i dobar duh su nevjerojatni. A sve je puno lakše uz dobru glazbu, zabavu i ples. Vidite kako i pored svakodnevnih obaveza ipak možemo odvojiti malo vremena da popravimo svijet. Svatko od nas može pridonijeti da naš planet ostane ovako prelijepo plav i zelen. Do sljedeće epizode pokušajte i vi pomoći sačuvati planet. I pjevajte, i plešite!